Mi smo krpići. Mi smo krpići. Rita, Alfred, Milu, Olga, Halalo. Krpeni krpići. Krpići. Rita, Alfred, Milu, Olga, Halalo. Mi smo krpići. Karijera. Odlučila sam da želim biti poznata kuharica kad odrastem i pripremiti najbolja jela na svijetu. Ali Rita, zadnji put kad si pripremala samo pečena jaja, zamalo si spalila cijelu kuhinju. Kakve to veze ima sa znanjem kuhanja? To sa pečenim jajima je bila nezgoda, ništa drugo. Također sam odlučila da želim biti najbolja kuharica na svijetu i ići ću u najbolje kuharske škole u zemlji. Kako god ti kažeš, Rita, dok ti postaješ najbolja kuharica na svijetu, ja ću postati operna pjevačica. Što? I to sopranistica, najbolja sopranistica. Ali Mumu, ti ne znaš ni što je opera. Tko kaže da ne znam, sad ću ti pokazati. O sole mio, o sole mio. Dobro, kakva je to grozna buka? Zvuči kao poziv u pomoć. Mumu, moram ti nešto priznati. Prvo sam mislila da si grozna, ali nakon nekog vremena kad više nisam mogla ništa čuti, zvučalo je baš lijepo. Čekate svjetla budućnost u pjevanju. Hvala, Rita. Znam da ću kao pjevačica postati super zvijezda. Mumu, La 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 la. jeste li čule tu groznu buku? Ja nisam ništa čula. A ti, Rita, jesi li ti čula nešto? Rita? Hej, čuješ me? Jesi li čula tu buku? Mumu, što je Riti? Ne znam, Olga. Rita, čuješ li me? Hej, Olga, kako je? Zašto govoriš tako tiho? Ne čujem te, morat ćeš govoriti malo glasnije. Izgleda da je Rita malo oglušila. Je li moguće da je to od one buke? Ja nisam ništa čula. Pjevala sam operu s Ritom i nisam čula ni zvuka. Što? Operu? Ti si znači stvarala tu buku? Kako to misliš buku? To je bila pjesma u E-molu, vrlo visoka. Mumu, nemoj više pjevati, molim te. Vidim da ne znaš cijeniti moj talent. Idem vježbati daleko odavde. Olga, kad ja odrastem bit ću fantastična kuharica. Dobro, Rita. Ali ne moraš vikati, nisam gluha. Bog, prijatelji, što radite? Pa, Mumu i ja smo odlučile o našim karijerama. Ja ću biti kuharica, a Mumu operna pjevačica. A ti, Milo, što ćeš ti biti kad odrasteš? Pa, uvijek sam želio biti liječnik. Putovat ću svijetom, brinuću se za ljude koji su bolesni. Pa, možeš početi s Ritom. Oglušila je nakon što je Mumu počela pjevati. Sad čujem sasvim dobro. Sad kad Mumu pjeva negdje drugdje. Kad ja odrastem, bit ću detektivka. Volim istraživati sve što se događa u dolini. Detektivka? Kako dobra ideja. Možeš istražiti zašto Mumu tako loše pjeva, zar ne? Mislim da se taj zločin ne može riješiti. Ne razumijem zašto im se ne sviđa moj umiljati glas. Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Mnogo ću vježbati i danas popodne im prirediti koncert koji nikada neće zaboraviti. La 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 la, jup, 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 jup. Talalo, moraš usporiti, ne razumijem te. Koncert? Mumu? Večeras? Večeras Mumu želi održati operni koncert. Ali to je užasno. Ne bih to mogao podnijeti ni minutu. Nije to tako strašno, nije ona tako loša. A nakon nekoliko sekundi svi ćemo i onako oglušiti. Mora postojati način da izbjegnemo taj koncert. Bog, prijatelji, što radite?
Alfred, moraš nam pomoći. Mumu je odlučila postati operna pjevačica. I večeras nam svima želi održati koncert. Ali jadnica pjeva toliko loše da to nećemo moći podnijeti. Pa, to se može vrlo jednostavno riješiti. Pokrićemo joj usta da ne može pjevati. Alfred, ali kako ćemo joj pokriti usta? Pa Mumu nam je prijateljica i ako želi pjevati, moramo je pustiti da pjeva. Odlična ideja, Talalo. To ćemo napraviti. Hej, Mumu, šta radiš? Pripremila sam vam svima iznenađenje. Upravo ću vam izvesti operni koncert. Aha, kako lijepo, koncert. U redu, Mumu. Sigurna sam da ćeš to odlično obaviti. Nadam se da nećete pobjeći ili tako nešto. Ma naravno da nećemo, Mumu, pa mi smo ti prijatelji i ostaćemo do kraja. Jeste li spremni?